su i zahtjevna, ali može se s njima igrati. Pa sigurno, dobro, Manchester City je sigurno najveći favorit i ali ove dvije ekipe, Shakhtar i Atalanta, sigurno da se s njima možemo podući, sigurno da, da možemo tražiti nadati na profesionalno. Jedna poslastica na Maksimiru dolazi City, ali što je rekao trener nad Bjelica, plan je i razveseliti još sa kojom pobjedom. Sigurno da ćemo to pokušati napraviti, da ćemo sve od sebe da budemo pravi. Kao što smo bili prošle godine u Europi, gdje smo se također borili sa ekipama koji su danas u elitnom natjecanju, najvećem natjecanju, tipa Benfica, i koji smo uspjeli pobijediti, tako da vjerujem da ćemo tim putem ići i da ćemo razveseliti sve vas. Srno vas, vas dobro pozna. Pa da. Dosta zna sigurno o nama, ali jedna, ne treba se tim opterećivati, nego jednostavno gledati nas i gledati kako što bolje izgledati. Okay. Hvala ti. Hvala.